Ovdje su nekada bile najveće guže. Na stotine automobila je stajalo u kolonama. Pokrenutom inicijativom izgradnog savremenog kružnog toka, problem je riješen. Kružni tok nam je uštedio vrijeme i novac. Ovaj dio grada postaje sve atraktivnije mjesto za život. Sve više mladih bračnih parova koji žele živjeti na području novog grada. Izgradnjom novih, bržih i modernih saobraćajnica učinit ćemo novi grad još bolji.